kasnije shvatiš da se moraš uklapati u različite okolnosti, a onda otkriješ da te to nekad malo sputava. Vodotoranj postao je simbol hrvatskog zajedništva. Njegove rane zbližile su i dodatno osnažile vukovarske branitelje i civile, a u duhu zajedništva je i obnovljen. Vukovarski vodotoranj je svjedok prošlosti i svjetionik budućnosti. U čast 31. obljetnice bitke za Vukovar, na vrhu vodotornja podiže se zastava Republike Hrvatske, baš kao što su to tijekom tromjesečne opsade Vukovara svakodnevno činili hrabri hrvatski branitelji. O junačka, zemljo mila, mila si nam ti jedina. Zato nemoj suze liti, jer majko, danas sam i ja sretan. Dunava, odiže se dana. U svakom slučaju, najteži dio posla koji su obavljali bila je eliminacija snajperista po cijelom gradu. Zašto smo se borili i zar smo se za ovo borili? To je pitanje svakodnevice. Borili smo se za uspostavu Republike Hrvatske kao slobodne i neovisne. Branili smo Bosnu i Hercegovinu i borili se za opstojnost Hrvata. Heroj je naziv koji dalje najbolje opisuje što je Vukovar značio za Hrvatsku, ali i ono što znači danas. Na još jednom čestitam 31. obljetnicu bitke za Vukovar. Hvala. Vas u ime predsjednika vlade Andreja Plenkovića i u svoje ime. Vukovar ima posebno važnu ulogu u hrvatskoj povijesti i uspostavi samostalne, neovisne i demokratske države. Jer jedan od ciljeva je očuvanje trajne uspomene i sjećanja na herojsku obranu i na žrtvu Vukovara u Domovinskom ratu.